Poštovanje, srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Na samom početku dozvolite da vam čestitam današnji državni praznik, Dan neovisnosti Republike Hrvatske. U našoj emisiji danas je gost gospodin Dragutin Lesar, predsjednik Hrvatskih laborista Stranke rada, naravno i saborski zastupnik te stranke s područja ove naše treće izborne jedinice. Gospodine Lesar, dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu. Dozvolite da ja gledateljicama i gledateljima uputim čestitku, a i vama povodom praznika. Naravno, baš današnji praznik je dobar povod za kratku raspravu o tome koliko mi ovdje u Hrvatskoj uopće znamo cijeniti neke svoje državne praznike. Današnji dan se vrlo slabo obilježava, nema nekakvih posebnih ni svečanosti, a čini mi se da i obični ljudi gotovo da i ne znaju zbog čega je baš danas Dan neovisnosti Republike Hrvatske. Pokazala su to i neka relevantna istraživanja. Vi u Hrvatskom saboru ste praznik obilježili još prošlog tjedna u subotu, svečana sjednica. Mnogi su, pogotovo oni koji nisu skloni trenutno vladajućoj političkoj garnituri, odmah to svrstali u kategoriju saborski zastupnici malo rade. Spojili su još jedan državni praznik sa vikendom. Ovog tjedna neće ni biti redovne plenarne sjednice. Kako doista stvari stoje? Da li je stvarno riječ o nekakvom spajanju praznika, pa vi saborski zastupnici tražite sve moguće dane da se odmorite od saborskih sjednica ili ipak nešto drugo pitanje? Prvo, nas nitko ništa i ne pita. Takve odluke donosi predsjedništvo Sabora kojega čine predsjednik... Kad govorite vas, mislite na vas, zastupnike, tako je. Dakle, pogotovo zastupnike iz oporbe. Naravno. Dakle, predsjedništvo Sabora čine 5 potpredsjednika i predsjednik Sabora i oni o tome odlučuju. Nas su samo izvijestili na početku zasjedanja da ovaj tjedan i onaj tjedan kada pada Dan mrtvih, Sabor neće plenarno zasjedati. To je njihovo pravo po poslovniku jer predsjednik Sabora zajedno sa svojim potpredsjednicima ima pravo uredovati i određivati dane zasjedanja Sabora. Kao što je njihova odluka da plenarne sjednice traju srijeda, četvrtak, petak, odnosno nekad utorak, srijeda, četvrtak i petak. O tome dakle ne odlučuju saborski zastupnici. No, kada nema plenarne sjednice, to ne znači da nema drugog posla, ali vjerujte mi, znam da ljudi to neće vjerovati, pa onda odustajemo od bilo kojeg obrazlaganja. Da, ali ono što je činjenica da unatrag 10 godina, možda i više, doista kad su državni praznici u tjednu nema plenarnih sjednica, to je postala očito nekakva tradicija. Ja mislim da bi inače Sabor trebao raditi svaki radni dan, recimo od pola 9 do 16 na plenarnoj sjednici, popodne odbori i tada bi ta kritika i ta stigma prema Saboru kao parlamentu koji radi i zasjeda svakodnevno vjerojatno bila manja. No često je problem da nema dovoljno prijedloga vlade o kojima bi se raspravljalo, pa jedan od razloga ovih manevara je vezan i na točke dnevnog reda. Naime, oporbeni prijedlozi nisu podobni da se otvara njihova rasprava o njima, naročito ne prijepodne. Pa kad ste već to spomenuli, pronašao sam u ovom aktualnom dnevnom redu jedan prijedlog vaše stranke. On se odnosi na promjenu zakona o pravima državnih dužnosnika. Vjerojatno su mnogi to već i zaboravili. To ste dali još u mjesecu travnju, a ključna brojka je 21. Ne radi se o planu 21, nego vaš prijedlog da se smanje plaće svima onima koji su politički najodgovorniji u državi za 21%. Sada je to negdje na 82. ili 83. mjestu u ovom dnevnom redu. Hoće li uopće biti rasprava o tome? Na ovoj sjednici teško. Dakle, o čemu se radi? 28. veljače vlada je svojom odlukom snizila osnovicu za obračun plaća državnih dužnosnika, dakle svih, pa negdje oko 500 ljudi u Hrvatskoj, za 3%. Plaće državnih dužnosnika vlada može regulirati na taj način da smanji osnovicu, a u saborskoj nadležnosti je da smanji ili povećava koeficijente kojim se ta osnovica množi. U obrazloženju tog prijedloga vlada je napisala da je to privremeno rješenje dok Sabor ne usvoji smanjenje koeficijenata. I oni su smanjili samo za 3%. Mi smo smatrali za potrebnim da o tome odlučuje Sabor, a ne vlada, i da je tih 3% premalo. S obzirom na kretanje i u gospodarstvu, s obzirom na to da nisu uspjeli pokrenuti gospodarstvo, da nezaposlenost i dalje je ozbiljni problem, da investicija u Hrvatskoj nema, da kreditni rating nije poboljšan, smatrali smo i smatramo
odgovornost svih državnih dužnosnika postoji i da je minimum pristojnosti i pokazivanje te političke odgovornosti prema građanima da i plaće državnih dužnosnika idu radikalno niže i mi smo predložili 21%. Da, sasvim jasno zašto ste baš 21 izabrali kao postotak. Mislite na plan 21? Pa mislim da je aluzija sasvim Ne, nama je bila aluzija na PDV od 25%. 21 i ovih 3 je 24, ali kad 21 na sniženu osnovicu primijenite, onda je to zapravo 25% smanjenja. Da, to bi otprilike bilo to. Ali nema ništa protiv ove aluzije na plan 21. Da. A vratimo se mi sada na stvarnost, ostavimo aluzije za nešto, za neke druge razgovore, neke druge teme, a stvarnost nam govori da je u Hrvatskom saboru, ali i u hrvatskom političkom životu minulog ljeta, pa i ovim početkom jeseni dominirala rasprava i sada je to konačna odluka o zakonu koji regulira hrvatsku pravnu suradnju sa europskim zemljama. Popularno Lex Perković, svi su govorili, pa i u ovoj emisiji, tjednima o tome. Hrvatska se javnost zabavljala tim pričama o tome koga treba ili ne treba izručivati, kada, kako, zašto, zbog čega. Zakon je usvojen prošlog tjedna na plenarnoj sjednici. Jučer smo čuli i od Europske komisije zadovoljna je sa tim konačnim rješenjem. Kako vi iz pozicije saborskog zastupnika koji nije dio vladajuće koalicije ocjenjujete sve ovo što se događalo od samog trenutka promjene neposredno prije ulaska u Europsku uniju pa do ovog finala te doista duge pravosudne i ne samo pravosudne priče? Sadržaj zakona i problem kojim se zbog one izmjene krajem lipnja suočili sa Europskom komisijom je pravne prirode, ali u hrvatskoj javnosti ta tema je postala tema točka ideološkog nadmetanja između SDP-a i HDZ-a. I ove ustavne promjene koje su najavljene i zdravstveni odgoj i vjeronauk u školama i gej brakovi. Dakle, niz ideoloških tema je otvoreno, to naprosto zbog toga što je SDP-u trebala razlikovna točka od HDZ-a, ali i HDZ-u treba razlikovna točka od SDP-a jer na ovoj ekonomskom, gospodarskom, socijalnom dimenziji oni nemaju između sebe praktički nikakve razlike i tu prijepora između njih gotovo da i nema. Tako je taj zakon o europskom uhidbenom nalogu pretvoren u ideološkom temu u trenutku kad je premijer Milanović rekao da svi oni koji će biti protiv ustavnih promjena i neće podržati ove promjene zakona o europskom uhidbenom nalogu štite ubojice bivše udbaše. Tog trenutka je krenula ideološka paljba umjesto sadržajne rasprave. U lipnju mi smo glasali, Hrvatski laboristi, protiv izmjena zakona, dakle tada smo već predosjećali i vidjeli što se u tom zakonu radi i da to ne bi moglo završiti dobro. I sada, prošli tjedan smo imali amandman koji smo predlagali da te izmjene, dakle da brisanje onih rokova od kada se ili on primjenjuje, od kada ne, stupi na snagu 8. dana od objave u Narodnim novinama. Dakle, u nekakvom normalnom roku kakav je primjeren za veliku većinu ostalih. Svi ostali zakoni stupaju tako, definira se 8 dana nakon objave u Narodnim novinama, jer nikako nismo mogli dobiti odgovor na pitanje zašto baš 1.1. Jer sa Europskom komisijom o onim 2-3 sudbonosna dana je postignut dogovor da se to stupi na snagu najkasnije do kraja godine. Dakle, nije rečeno 1.1. nego do kraja godine. Argumenti zašto baš 1.1. nitko nije dao i mi smo smatrali za potrebno da i taj zakon stupi na snagu 8. dana po objavi u Narodnim novinama. Ali on je primjer kako se inače ne smije raditi. Naime, istina je da svaka članica Europske unije ima pravo, a njeni lideri i obavezu da se bori za interese nacije, države, dakle nacionalne interese, kako to lijepo znamo reći. Ali na ovoj temi koja je bila unaprijed poznata i prihvaćena s naše strane i ugovorena u pristupnom ugovoru, zasigurno ulaziti u prijepor je bilo neozbiljno i neodgovorno, umjesto da se iskoriste gospodarska pitanja gdje bi doista u korist Hrvatske trebalo ući u prijepor. U prijepor treba ući u vezi INA i ponašanje MOL-a prema hrvatskoj vladi, ne prema INA. O dozvoljenom deficitu Hrvatska je prisiljena da poštuje deficit od 3%, a sve te
zemlje koje danas na Hrvatsku vrše pritisak su iz deficita državnog proračuna financirale svojedobno svoj gospodarski razvoj. Hrvatska se mora snažno oduprijeti ideji stvaranja bankarske unije, koja za Hrvatsku u ovom trenutku znači izuzetno veliki rizik. Dakle, da je premijer na tim točkama ušao u prijepor sa Europskom komisijom, imao bi potporu svih u Hrvatskoj. I činjenica da smo reagirali tek pod prijetnjom sankcija nije dobra. Zbog toga jer smo pokazali nevjerodostojnost i uzmičemo kad nam se zaprijeti batinom. Dakle, od početka je trebalo ići pokušaj stvaranja saveznika, jer nije Hrvatska jedina u takvoj situaciji da su različita pravila starih članica i novih, i onda zajedno tražiti raspravu u Europskoj komisiji i pokrenuti to pitanje iznova. Da li ste uspjeli barem nazriti koji je razlog bio uopće da se uđe u konflikt na toj temi i zašto, možda sad nakon glasovanja jasnije zašto baš 1.1. Da li se možda u saborskim kuloarima moglo nazriti o čem se tu konkretno radi? Povlačenje je posljedica, službeno je obrazloženje, korištenja krivog prijevoda okvirne odluke Europskom uhidbenom nalogu. Jedna rečenica je navodno s engleskog na hrvatski bila krivo prevedena, pa su naši pravni stručnjaci, vodeći se krivim prijevodom, pripremili krivi prijedlog zakona, što je priča za malu djecu, jer se ono postavlja pitanje koji smo prijevod koristili 2010. kad smo pisali zakon. A oko datuma nije bilo nikakvog, ni neslužbenog čak obrazloženja, i očito je došlo do jednog kompromisa između Barosa i Milanovića da jedna i druga strana iz tog sukoba uđu sa što manje štete. U svakom slučaju ovaj zakon će nas uvesti u proces ustavnih promjena. Prošlog tjedna saborski je odbor ustanovio da se kreće u to. Vi ste na tom saborskom odboru bili suzdržani. Kako će se po vama odbijati taj cijeli proces i što on može Hrvatskoj danas donijeti? Dakle, premijer Milanović je rekao da će, najavio da će oni predložiti njihovi zastupnici. To inače nije, dakle, prijedlog vlade, nego zastupnika SDP-a, ustavne promjene, o to sam riječi. I to je došlo u proceduru u srpnju mjesecu. Mi smo prošli tjedan na odboru za Ustav imali raspravu o tome i vlada je dajući svoje mišljenje, jer po poslovniku vlada na svaki akt koji dođe u proceduru, a ona nije predlagatelj, daje svoje mišljenje. Vlada je u svojem mišljenju izmijenila sadržaj predloženih ustavnih promjena i proširila ih. Dakle, doista se radi o ozbiljnoj intervenciji vlade u sam prijedlog ustavnih promjena. Kako će oni u konačnosti završiti, ja u ovom trenutku ne bi to mogao prognozirati, ali je činjenica da smo mi jasno odmah rekli, s obzirom da nas područje referendumskog odlučivanja veoma interesira, a da smatramo da je i u Ustavu i pratećim zakonima to izuzetno loše riješeno, da u toj raspravi o ustavnim promjenama i tu temu trebamo staviti na stol, otvoriti raspravu i naći najbolja rješenja kako bi i lokalni i nacionalni referendumi bili održavani po istim pravilima, a građanima olakšala mogućnost da dođu do izazivanja referenduma. Da li bi to onda možda mogao biti uvjet pod kojim bi vaša stranka ili vaši zastupnici glasovali na kraju? Poznato je u onoj konačnici kada se glasuje o samoj promjeni Ustava, potrebna je dvotrećinska većina. U nekim kalkulacijama, zbrajanjima, tko bi mogao biti za ili protiv, naravno da se kalkulira i sa rukama vaših zastupnika. Pa očito te ruke svi zbrajaju, prebrajaju osim nas. Dakle, mi nećemo postavljati ucjenjivačke uvjete, zato što ovaj prijedlog javno iznosimo već skoro 3 mjeseca sada i ne postoji ništa što bi imali, a da to nismo već javno rekli. Ako predlagatelji ili vlada smatraju da naš prijedlog zavređuje raspravu, da je on ozbiljan i potreban Hrvatskoj, a i ustavnopravni stručnjaci su se s time složili. I sam dokaz da u Saboru postoji još jedna inicijativa za ustavne promjene, a to je ono 600 i nešto tisuća potpisa građana koji su također zatražili da se jedna odredba, jedna rečenica unese u Ustav. Dakle, mi imamo praktički situaciju da imamo 2 inicijative za ustavne promjene. Dakle, ako i tu vidimo da Sabor i vladajuća većina sada ima problem s tom inicijativom koja je na stolu, onda će, dakle, oko ustavnih promjena uslijediti nekakve razgovore. Ako će uslijediti, svima je jasno što ćemo mi
predložiti i reći, saslušati pažljivo i druge i onda donijeti konačnu odluku. Kako je vaša prognoza? Dobro poznajete hrvatske političke prilike. U kakvom roku se bi sve to moglo dogoditi? Mogu li naime te ustavne promjene preduhitriti i početak primjene ovog uhidbenog naloga? U nekim svojim istupima povezali ste te dvije činjenice, povezujući upravo i konkretan slučaj koji je očito bio okidač za zakon o europskom uhidbenom nalogu. Pa da ustavne promjene imaju veze s tim zakonom, dokaz je da je ideja o ustavnim promjenama došla 2-3 tjedna nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju i kad je ovaj problem zakona postao i u domaćoj političkoj i medijskoj javnosti veliki problem i u Europi. Naime, što se može dogoditi? Ako se ustavne promjene izvrše relativno brzo, dakle tokom 10. mjeseca i usvoji odredba da teška ubojstva ne zastarijevaju, tada se može dogoditi da hrvatska istražna i pravosudna tijela otvore te procese protiv osoba za koje Hrvatska već ima uhidbene naloge. Dakle, govori se najčešće o jednoj osobi, jedno ime se javno izbacuje, međutim ima toga više. Dakle, više je pojedinac obitelji. Dakle, ako se otvori u Hrvatskoj, onda je praktički nemoguće hrvatskog građanina tada nastupa zapreka za ispunjavanje. Zainteresiranima, u konkretnom slučaju spominje se Njemačka. Tako je. Kako vi ocjenjujete mogućnost da se to doista i dogodi? Koliko su šanse ako je moguće predvidjeti? Ako to naprave, onda nećemo biti u ratu sa Europskom komisijom, u sukobu sa Europskom komisijom, ali ćemo biti u teškom sukobu sa Njemačkom. Pametan političar to sebi ne bi dozvolio i želim vjerovati da je dovoljno pametni, barem onda u pravosuđu, da to neće napraviti. A kako je vaše mišljenje, imali u hrvatskoj vladi i u vladajućoj koaliciji dovoljno pametnih koji će rasprave sa ideoloških pitanja ponovo usmjeriti tamo gdje čini mi se ipak najveći broj građana to očekuje, to je pitanje gospodarstva i pitanje perspektive svakog hrvatskog građanina bez obzira na sve ideološke prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Da. To je prije svega pitanje investicija. Dakle, što učiniti da se i domaći investitori ohrabre i odluče na veće investicije, otvaranje novih radnih mjesta i da Hrvatska dobije ozbiljnije strane investitore. S time da sam ja uvjeren da iz područja Europske unije mi nećemo imati neke značajnije investitore, jer su oni svoje investicijske apetite u Hrvatskoj zadovoljili u financijskom sektoru, tržištu nekretnina, telekomunikacija i farmaceutskoj industriji. Ulaganje u turizam i ovakve stvari njih ne zanima. Zato se Hrvatska mora okrenuti prema onim zemljama odakle dolaze najsnažniji investitori koji se šire, a posebice energetskom sektoru. Dakle, to je Rusija, to je Kina, to je Indija, to su zemlje azijskih tigrova, one koje imaju i kapital i koje imaju potrebu dolaska na europsko tržište i traže jednu baznu točku iz koje bi dalje djelovali na europsko tržište. Takvim investitorima jako bi odgovarao zakon o strateškim ulaganjima. Taj zakon je prošao ono finalno čitanje u hrvatskoj vladi. Evo ga sad ponovo pred vama, saborskim zastupnicima. Treba ga uskoro očekivati na plenarnoj sjednici u drugom čitanju. Kakav je stav hrvatskih laborista u ovom novom tekstu i općenito o tom zakonu? U prvom čitanju bili ste protivnici tog zakona. Zakon nije bitno promijenjen između prvog i drugog čitanja. On u sebi i dalje sadrži odredbu koju mi nikako ne možemo prihvatiti. Dakle, kratko, i privatna investicija može dobiti karakter strateške investicije. U tom trenutku vlada ima pravo svu državnu imovinu, ali i privatno poljoprivredno šumsko zemljište, vodno dobro, javne ceste, izvlastiti vlasnike i bez javnog natječaja dodijeliti privatnom investitoru. Tu strašna točka korupcijskog rizika postoji mogućnost, jer mi smatramo da postoji dovoljno državnog zemljišta na kojem bi se moglo pogodovati investitorima za ozbiljnije investicijske zahvate, da takvo širenje ovlasti vlade mimo Sabora je naprosto nije potrebno, a drugo, u razlozima neinvestiranja u Hrvatsku investitori su spominjali neke sasvim druge razloge, a ne pitanje dolaska do zemljišta i pitanje pronalaženja parcela oko toga. Doduše, zakon predviđa i ubrzanu proceduru izdavanja potrebnih dozvola, što je dobro.
Dakle, država sve preuzima na sebe. A treća stvar, česta promjenjivost poreznog sustava je bila na drugom mjestu njihovog nezadovoljstva i razloga neinvestiranja u Hrvatsku. U svakom slučaju bit će vrlo zanimljivo čuti tu raspravu i vidjeti konačnu odluku, ali s obzirom na sve čini se da ćemo ipak taj zakon dobiti. On bi trebao, ako se počne realizirati, pomoći hrvatskom proračunu. Naravno, to nije moguće u ovoj godini. U ovoj godini pak bit će puno problema sa državnom kasom. Jučer je ministar Linić izvijestio javnost 13,2 milijardi kuna je trenutni deficit ili deficit na kraju mjeseca rujna. Do kraja godine bit će još puno veći. Rasprava o rebalansu vam predstoji. Što će laboristi predlagati u toj raspravi? Vidite, zanimljivo je. Sada ministar Linić plaši građane ove zemlje da smo pred bankrotom, da je deficit proračuna strašno veliki i ako ne prihvatimo sve što oni nude, neće biti novaca za mirovine, neće biti novaca za plaće i moramo bespogovorno vjerovati u ono što tvrde. A kada su smanjivali zdravstveni doprinos sa 15 na 13% i kad smo ih upozorili da tih 4 milijarde kuna će faliti, nedostajati u zdravstvenom sustavu, kad su otvorili zdravstveni sustav, naišli su na gubitke od oko 7 milijardi. Iz državnog proračuna su ih morali sanirati i sada im taj novac nedostaje. Dakle, neozbiljni potezi koji nisu vodili računa o tome da postoje sektori koji su ne državna uprava, nego javne službe, obrazovanje, osnovno, srednje, visoko, mirovinski i zdravstveni sustav koje financijski nisu stabilne i gdje možete uvijek očekivati potrebu intervencije iz državnog proračuna. Drugo, povećanjem poreza, posebice PDV-a, očekivao se veći prihod. No, s obzirom na količinu pritiska na štednju i smanjenje potrošnje od strane građana, osnovica za plaćanje tih poreza je manja, pa su i prihodi s naslova poreza manji. To je dokaz da kad povećavate porezne stope možete dobiti manje, a ne više poreza. Što će biti predloženo u rebalansu? Dakle, gdje će se rezati? Ja u ovom trenutku ne znam, ali se bojim da će napraviti dvije klasične pogreške. Da će daljnjom smanjenjem kupovne moći stanovništva, a što je iz projekcije za 2014. vidljivo, biti uvjereni ko nojevi s glavom u pijesku da će oporavak doći stranom potrošnjom i povećanjem izvoza. A to po vama ipak nije moguće očekivati? Ne. A gdje su onda eventualni izvori, kako ih vi vidite? Jer vjerujem da i vi razmišljate kako situaciju preokrenuti, koje su nove metode kojima bi se moglo popraviti stanje državnih financija. Prvo, kad je zdravstvo u pitanju vratiti doprinos na 15%, kad je mirovinski sustav u pitanju iz njega očistiti sve ono što ne spada u redovni mirovinski sustav, dakle sve mirovine stečene pod posebnim propisima, i kada su javno poduzeća u pitanju mogućnost da imitiraju državne svoje obveznice u državno jamstvo koje bi otkupljivala Hrvatska narodna banka uz minimalnu kamatnu stopu i na taj način rješavati njihovo vraćanje kreditnih obaveza, a ne zaduživanjem u inozemstvu. Evo, 3 predloga, to je otprilike, naša 3 predloga su u ovoj godini otprilike 12 milijardi. Što bi bilo sasvim dovoljno da se pokrije. Ne do kraja, ali najveći dio. Ovaj deficit koji je trenutno, naravno, ostali bi ispod onih 10 milijardi koliko je dozvoljeno europskim propisima. U svakom slučaju bit će puno rasprave o tome kako zakrpati državnu kasu. Vlada računa i na prodaju nekih državnih tvrtki. Naravno, prije svega tu su Croatia osiguranje, Hrvatska poštanska banka, o čemu se sasvim operativno već kalkulira. A u planu je monetizacija Hrvatskih autocesta. Kako razmišljaju laboristi o tim transakcijama? Protivimo se prodaje Hrvatske poštanske banke jer se radi o banci koja nije u dubiozama, gubicima i problemima. Država prodaje svoju banku, a prošle godine je iz državnog proračuna u jednu privatnu banku, dakle u Centar banku, ulupala 50 milijuna kuna koja je međuvremeno otišla u likvidaciju, u bankrot. Godinu dana prije toga jedna druga privatna banka na isti način povukla za sobom i državni kapital, ali ne samo iz novac proračuna, nego u ovoj banci su propale 24 milijuna kuna novaca drugog stupa mirovinskog osiguranja, dakle do novac umirovljenika.
Protivimo se prodaji Croatia osiguranje zbog toga što ona nije u financijskim poteškoćama, a preko svojih poduzeća čeri u Bosni i Hercegovini i Kosovo, u Makedoniji, Crnoj Gori može postati lider osiguravateljskog posla na ovom dijelu Europe bez ikakve potrebe da se dokapitalizira u ovom trenutku iz državnog proračuna, možda sa nekim partnerom od 10 do 15% bi ojačala financijsku snagu. A što se autocesta tiče, kad se one daju na koncesiju 50 godina za 3 milijarde eura koliko je planirano, to znači da Hrvatska zanavijek ostaje bez vlasništva nad hrvatskim autocestama, jer će uvjeti koncesioniranja ili biti takvi da će privatni konzorci koji će to dobiti na njima zarađivati, ili će cijene usluga toliko povećati da će biti nedostupne hrvatskim građanima, pa prema tome zbog toga velim da će građani ostati bez tih autocesta. Treba li možda pronaći rješenja na nekakvom, uvjetno rečeno, domaćem tržištu? Mirovinski fondovi su ti koji se vrlo često spominju. A zašto bi autoceste trebalo davati u koncesiju? Dakle, mi stalno ponavljamo to pitanje. Ako je moguće autocestama upravljati jeftinije, profitabilnije, a moguće je, onda je problem uprave hrvatskih autocesta koje očito imaju preveliko rashodovnu stranu. To se da nešto vjerojatno uštedjeti. Autocesta nije projekat na kojem država zarađuje. Autoceste su razvojni projekti i kad posluju s nulom, sasvim solidno. A kako bi se država trebala postaviti u slučaju INA-MOL ako to od jednog poslovnog sukoba postane doista i državni ili politički problem? Pa na neki način je to postao politički problem ako je točna informacija da je mađarska vlada dala preporuku MOL-u da se riješi dionica INA-e. Dakle, to je politička odluka. Na toj točci svi naši državnici, od premijera do predsjednika države, mogu dokazati kako se brane nacionalni interesi. Istina je da su Mađari MOL kupili ispod, i to 6 puta ispod njene vrijednosti, za 505 milijuna dolara. Sada kažu da bi tražili oko 3 milijarde. 3 milijarde. Gruba procjena. Tako, na gruba, ajde, iz rukava. Da su Mađari INA pretvorili u svoju ispostavu, poslovnicu, a ne velikog naftnog igrača na ovom tržištu. Da od rekonstrukcije i modernizacije rafinerija nije napravljeno ništa. Ono što je najgore, od trenutka kada su Mađari ušli u INA-u nije nijedno ozbiljniji zahvat na ispitnim bušotinama, istražnim bušotinama bio napravljen. Dakle, praktički je obustavljeno svako istraživanje potencijalnog nalazišta ugljikovodika, plina i nafte u Republici Hrvatskoj. Tako da mi praktički danas ne proizvodimo čak ni dovoljno benzina za hrvatske potrebe, nego ga kupujemo od Mađara. Dakle, u slučaju INA-MOL braniti nacionalne i državne interese. Tako daleko da bi trebalo ozbiljno početi razgovarati, a ako se dogovor ne postigne u što kraćem roku, da idemo s nacionalizacijom INA-e. Vidjet ćemo da vjerojatno će idući tjedni pokazati što je najbolje rješenje, a idući tjedni bi trebali pokazati i u Hrvatskom parlamentu koliko je glavna oporbena stranka, to je Hrvatska demokratska zajednica, doista sposobna ugroziti vladu. Višekratno su najavljivali mogućnost traženja glasanja o povjerenju vladi. Kako će se vaša stranka, ako do toga dođe, postaviti i vaša procjena hoće li do toga doći? Odluku o tome kako ćemo glasati donijet ćemo kad vidimo tekst interpelacije i zahtjeva o glasanja o povjerenju. Dakle, ne znam razloge i motive njihove dok ih god ne napišu. HDZ predugo o tome govori novinarima, a nikad do sad u Saboru. Dakle, ozbiljna stranka kad o tome govori, onda odmah daje i u proceduru službenih dokumenta. Dakle, ne znam razloge. Nismo vidjeli ni obrazloženja, ni njihove argumente. O tome ćemo onda odlučiti. Mi ćemo se rukovoditi ovim ekonomsko-gospodarskim kriterijima, a tu ova vlada prolaznu ocjenu nema. No, da se ne zavaravamo. Ja sam to već nekoliko navrata pitao u Saboru kolege iz SDP-a, da se doista svojim ponašanjem i radom ne plaše, ne boje, da će ponovno na vlast dovesti HDZ, da će omogućiti HDZ-u da se vrati na vlast. Dakle, ovo što sad imamo je šteta. Povratak HDZ-a na vlast bi bila katastrofa.
Da, to ćemo ipak prepustiti biračima kada oni dođu u priliku da o tome glasaju. A glasat će o povjerenju u vašoj stranci, pa za sam kraj emisije i u vašoj stranci se povremeno događaju nekakvi folklorni detalji kao vezano uz povjerenika za Zagreb, ali nećemo danas o tome puno važnije. Čini mi se da laboristima nakon ljeta ponovo lagano raste rejting, učvršćujete tu poziciju treće stranke. Koliko ste zadovoljni trenutnom pozicijom stranke i što su vaši planovi za iduće mjesece? U svakoj stranci ima ljudi koji na trenutke izgube razum, tako i u našoj. Jer sad je već preveliki broj članova, pa ne možete znati ko kako rođendan ne slavi. Zadovoljni smo trendom u anketama. Do jeseni, do kraja ove godine, najveći dio vremena posvećujemo edukaciji naših ljudi, dakle unutar stranačkom, političkom učenju i posebice učenju naših vijećnika. I do izbori za Europski parlament u svibnju. Ako se ne varam, onda su predsjednički izbori i onda parlamentarni. Tim redoslijedom ćemo se i pripremati za te izbore. Gospodine Lesar, hvala vam na gostovanju i puno uspjeha u vašem daljem političkom radu. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste danas bili s nama. Ostanite dalje uz program naše televizije. Srdačan pozdrav.